60 dragovoljaca, veterana i invalida Posavskog kantona krenulo je pješke na 70 km dug put do Vukovara kako bi se 18. studenog na spomendan pada tog grada poklonili njegovim žrtvama. Taj dan kolona iz Orašja priključit će se glavnoj koloni sjećanja koja će biti formirana u dvorištu Vukovarske bolnice, odakle će svi zajedno krenuti do memorijalnog groblja. Miron Dujmenović, jedan je od 60 dragovoljaca i veterana s područja Posavine koji će do Vukovara pješačiti 70 km dug put. Ja mislim da nije toliko naporan ako se nešto želi i voli, da je to sasvim sa točke gledišta ljudsko može se izdržati. Ove godine idu i pripadnici sa drugih općina, Županije Posavske, znači Odžak, Ravne Brčko i Domaljevac Bosanski Šamac. I ove godine put je podijeljen u tri etape. Sutra će kolona biti u Vinkovcima gdje će ih pozdraviti predstavnici lokalnih vlasti, a cijelim putem pratit će ih policijsko i sanitetsko vozilo. 3000 maraka je znači vlada iz rezervi odvojila za ovaj projekat i dogovorili smo sa predstavnicima udruge, ako bude falilo, da ćemo iz Ministarstva branitelja popeglati račune one koje ne budu plaćene. U srijedu na spomendana Vukovara sudionici iz Orašja priključit će se glavnoj koloni sjećanja kod Vukovarske bolnice. Na memorijalnom groblju svi će se pokloniti žrtvama rata, zapaliti svijeće i položiti vijence.